Iha, dobrodošli, ovo je još jedan dan konjskih vijesti, sa vama vaš domaćin, ja, Iha! Protekle dane obilježili su hrabri medijski istupi pojedinaca po društvenim mrežama i šire, koji su potpuno objektivni sa ciljem poboljšanja društva u kojem žive, izvrgnuli ruglu djecu iz Mostara. Zbog toga im se ovim putem čestitamo. Pokazalo se da sve što smo radili u školama posljednjih decenija je bilo ispravno. Ne samo da smo uništili generacije klinaca, nego smo ih i naučili da mi nikada nismo krivi. Krivi su drugi, a u ovom slučaju djeca. Djeca su sve kriva. Ostajte mi, antifašisti, demokrati, liberali, kakvi jeste danas i svi pod ruku protiv djece. Na starima svijet ostaje. Nihaa!